Više od 300 djece godišnje s područja Splita i šire okolice korisnici su Centra za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj u Splitu. Centar je ustanova socijalne skrbi u kojoj se pružaju usluge boravka, psihosocijalna podrška, rana intervencija, integracija i savjetovanje, te osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje po prilagođenom programu. Uz to, djeca s različitim teškoćama u razvoju ovdje dolaze na logopedsku rehabilitaciju koja se prije provodila uz pomoć neadekvatne i zastarjele opreme. Ja sam pokušala raditi na tom starom, ali kako je to bio baš dotrajao, nije baš bilo uopće moguće raditi, tako da je ovo nešto sasvim novo i naravno da smo oduševljeni što uopće imamo priliku raditi s tim, to je baš božićni poklon za logopede. Božićni dar stigao je iz tvrtke Ericsson Nikola Tesla, korporativnog partnera udruge RTL Pomaže djeci. Ericsson Nikola Tesla kao lider u inovativnim informacijsko-komunikacijskim tehnološkim rješenjima svakodnevno utječe na život ljudi diljem svijeta. Tako da smo svjesni naše uloge i odgovornosti s jedne strane, a isto tako i važnosti kvalitetnog komuniciranja. Svaki put se veselimo kada možemo pomoći onima kojima je pomoć najpotrebnija, a posebno smo osjetljivi kada su u pitanju djeca i mladi. Ericsson Nikola Tesla opremio je dva logopedska kabineta Centra Slava Raškaj novim elektroakustičkim verbotonalnim aparatima, uređajima za individualnu korekciju govornih poremećaja i vježbe u razvoju govora. Ovi moderni tehnološki uređaji svakako će ubrzati njihovu rehabilitaciju, ubrzati uključenje u obrazovni sustav i sigurna sam povećati kvalitetu života ovih mališana. A kako priča pas? Kako kaže? Pa. Pas, a kako on priča? Pau, pau! Lava! Ericsson Nikola Tesla opremio je naša dva logopedska kabineta verboton aparatima koji su jako vrijedni i jako skupi. Oni su od velike važnosti jer će sad rehabilitacija govora djece i mladih biti brža i efikasnija. Društvena odgovornost, socijalna osviještenost i empatija prema najosjetljivijima u društvu, djeci, ukorijenjena je u poslovanje našeg korporativnog partnera koji je svojom nesebičnom donacijom uvelike poboljšao kvalitetu života ovih mališana. Svim terapeutima želim puno, puno uspjeha u radu, a udruzi RTL Pomaže djeci s kojima smo realizirali ovu vrijednu donaciju želimo još puno kvalitetno i uspješno realiziranih projekata. Jel dobro? Super!